Mnogi ljudi slave Uskrs, ali rijetko ko zna šta Uskrs zaista znači. Za neke je Uskrs vjerski praznik, za druge je to jednostavno slobodan vikend, a mnogi slave Uskrs, a da uopšte ne razmišljaju o njegovom značenju. Ali Uskrs ima dublje značenje. Radi se o novom početku, o promjeni, o unutrašnjem buđenju. Kada počne proljeće, priroda se budi, drveće počinje cvjetati, dani postaju svjetliji, sve počinje iznova. Nakon duge zime dolazi novi život. I upravo o tome se radi i za Uskrs. Radi se o promjeni, o rastu, o unutrašnjem novom početku. Mnogi povezuju Uskrs sa Jesus Christ, sa njegovim uskrsnućem, sa njegovom pričom. Ali bez obzira na to kako neko gleda na religiju, ova priča nosi duboko značenje. Jer priča o Isusu govori o promjeni, o iskušenjima, o teškim vremenima, o sumnji, o boli i na kraju o novom početku. Mnogi ljudi u tome ne vide samo događaj, nego simbol transformacije, simbol unutrašnjeg buđenja, simbol da nakon teških vremena može nastati nešto novo. Jer svaki čovjek prolazi kroz takve faze kada je teško, faze kada sumnjamo, faze kada se osjećamo izgubljeno. Ponekad život djeluje težak, ponekad ne znamo kojim putem krenuti, ponekad imamo osjećaj da stojimo u mjestu, ali upravo u tim trenucima često počinje promjena, jer promjena rijetko nastaje kada je sve lako. Promjena često nastaje kada smo suočeni s izazovima. Možda je upravo to dublja poruka Uskrsa, da nakon teških vremena može nastati nešto novo, da je rast moguć, da je promjena moguća. Ali Uskrs nas ne podsjeća samo na novi početak, podsjeća nas i na mir, na tišinu, na trenutak u kojem zastanemo, jer prava promjena ne počinje u buci, počinje u tišini. Mnogi ljudi su stalno zauzeti, stalno rastreseni, stalno u mislima. Svakodnevni život je bučan, brz, nemiran, ali kada se smirimo nešto, u nama počinje rasti. Možda poznaješ te trenutke kada odjednom razmišljaš jasnije, trenutke kada osjetiš da se nešto mijenja. Ti trenuci često nastaju kada postanemo mirni, kada zastanemo, kada postanemo svjesni. Uskrs može biti upravo takav trenutak. Trenutak da zastaneš, trenutak da razmisliš, trenutak da pustiš. Možda postoje stvari koje već dugo nosiš sa sobom, misli koje te opterećuju, strahovi koji te koče ili stare navike koje ti više ne koriste. Uskrs nas podsjeća da možemo pustiti te stvari, da možemo početi iznova, ne jednog dana, ne kasnije, nego sada. Jer svaki novi početak počinje u jednom trenutku, u jednoj odluci. Možda je upravo ovaj trenutak sada. Mnogi ljudi u Isusu vide i primjer unutrašnje snage, primjer mira, primjer povjerenja, primjer prisutnosti koja ostaje mirna, čak i u teškim trenucima. I možda upravo u tome leži važna poruka, ne reagovati odmah, ne suditi odmah, ne postati odmah emotivan, nego ostati miran, ostati svjestan i djelovati iz tog mira, jer upravo tu leži prava snaga. Mnogi ljudi misle da snaga znači biti glasan, brzo reagovati, odmah odgovoriti, ali prava snaga je često tiha. Prava snaga se pokazuje u miru, u smirenosti, u jasnoći. Možda nas Uskrs podsjeća upravo na to, da se smirimo, da pogledamo u sebe i svjesno odlučimo kako želimo živjeti. Jer svaki čovjek može početi iznova, svaki čovjek može rasti, svaki čovjek se može promijeniti. Možda se Uskrs ne odnosi samo na tradiciju, možda se radi o tome da ponovo upoznaš sebe, da bolje razumiješ sebe, da postaneš svjesniji sebe. Možda se radi o tome da pustiš stare misli, da prekineš stare obrasce i započneš nove puteve, jer život se stalno mijenja. I isto tako možemo se i mi mijenjati. Možda je Uskrs upravo taj podsjetnik da je promjena moguća, podsjetnik da možemo rasti, podsjetnik da svaki trenutak može biti novi početak, jer svaki novi početak počinje u tebi.
I možda je upravo to pravo značenje Uskrsa.